stranicu hrvatske sportske povijesti. U najvećem i najvažnijem meču u životu Marin Čilić odigrao je fantastična 2 sata tenisa protiv Japanca Kei Nishikorija i osvojio naslov pobjednika US Opena. Na kraju je završilo 6-3, 6-3 i 6-3 za našeg tenisača, koji je tako postao prvi Hrvat koji je uzeo naslov u New Yorku. Još uvijek čini mi se apsolutno nestvarno da sam Grand Slam pobjednik. Imao sam osjećaj da je to miljama daleko od mene, ali jednostavno ovaj turnir sve se posložilo. Krenuo sam igrati sjajan tenis, posljednjih 10 setova što sam odigrao je bio definitivno najbolji tenis u mojoj karijeri. Danas apsolutno specijalan dan izaći na centralni teren ovdje u New Yorku pred ovoliko ljudi i znajući da imam priliku osvojiti naslov je zbilja bilo specijalno. Uživao sam apsolutno u svakom trenutku. Mnogo je dobrih pozitivnih stvari koje sam naučio u ova 2 tjedna. Nisam igrao dobro u finalu, ali Marin je bio vrlo agresivan i brz. Bio je ovo moj prvi veliki finale i bio sam malo nervozan. Nisam očekivao da ću ostvariti ovakav rezultat, jer sam bio ozlijeđen i manje sam trenirao. Međutim, unatoč ovom porazu u finalu, ovo su za mene bilo vrlo dobra 2 tjedna. Čilić je tijekom cijelog turnira igrao fantastično i na dominantan način osvojio naslov u Flushing Meadowsu, pobjedivši u 3 seta svoje suparnike od četvrtfinala do meča za naslov. Lakoća tenisa kojom je pobjedio Berdiha, Federera i Nishikorija ostavila je sve bez daha. Naslov na US Openu Čiliću donosi povratak u društvo 10 najboljih igrača svijeta, točnije 9. poziciju, čime je izjednačio svoj najbolji plasman u karijeri, ali i novčanu nagradu od $3 milijuna američkih dolara. Ipak vremena za preveliko slavlje neće imati, jer ga već u petak očekuje nastup za našu Davis Cup reprezentaciju, koja u Amsterdamu protiv Nizozemske lovi povratak u svjetsku skupinu. Duboko u noć slavilo se i u Marinovu rodnom Međugorju. Meni čestitaju, ja kažem hvala vama, jer i vaš je kao i moj. Ako bi bio samo moj, onda to ne bi vrijedilo ništa. Evo, i zato su ti ljudi ovdje, i zato slave, zato se vesele, zato su sretni. Nismo mi sad ovako grad kad smo se nadali pobjedi, ali svaka čast čestitke. Emocije su ogromne, još nismo ni svjesni koga imamo kraj kuće. A Marinova pobjeda pratila se i na velikom ekranu na središnjem Zagrebačkom trgu. Bilo je oko 1000 navijača. Evo i njihovih reakcija. Ovo je bilo fantastično, sa ovakvom mikrom on definitivno može biti prvi igrač svijeta. To sam uvjeren 100%. Evo, dobri dojmovi, drago nam je da je ovako završilo i to je to. A nemamo šta pametno. A ne može biti sretni nego šta jesmo, evo, to je to. Jednostavno ludi smo, eto, hvala. Odlični, preponosni smo.